nije to poslije. Nije to to poslije. Nije, ne. Ja mi za to za županiju ide. Ne, ne, to su ti. Ponedjelja, kako vam se da radi ponedjelja? A ne morate. Evo, dobro jutro svima na redovitom preskolegiju. Kao što vidite, tri dame jutro su domaćinke, tako da će to biti kratko i jasno. Radnica Župa, Marina Petarić, pročelnica Dikoncirani, pročelnica Novika Rao. Dobro vam jutro na ovom ženskom kolegiju. Nekoliko tema, prije svega jedna morska tema. Naime, već smo više puta i rekli, izvještavali naš sistem lučkih uprava, decentraliziranje. Imamo 8 županijskih lučkih uprava sa jednim kapacitetom ulaganja godišnje njihovih izvornih prihoda negdje oko 80 milijuna kuna od onih početnih 5 milijuna kuna prije 15. godina kad su formirane, zaista jedan veliki kapacitet, s time da možemo reći da su bogatije one otočke lučke uprave. Ove kopnene, kojih ima isto tako 4, imaju ponekad problema sa ulaganjem. Naime, naš pravilnik govori da ukoliko županija ulaže u njihove projekte, oni moraju osigurati 30% svojih vlastitih prihoda ili lokalne samouprave, države, ministarstva. Međutim, to nije bilo uvijek moguće i stoga je županija bila ograničena sa ulaganjima. Stoga smo promijenili pravilnik gdje njihov udio u ulaganjima od sad nadalje iznosi 15%, što vjerujem da će pomoći znatno njihova ulaganja u lučku infrastrukturu. I druga moja tema jesu sportski objekti u Gorskom kotaru. Naime, kako piše u strategiji razvoja Primorsko-goranske županije do 2020. godine, posebnu pažnju posvetit će se ulaganje u sport u Gorskom kotaru uz ostale stvari koje se razvijaju u Gorskom kotaru. Pa tako smo na prošlog jednom kolegiju rasporedili i iznose koji su dodijeljeni sportskim udrugama, odnosno ne udrugama, nego za razvoj sporta i manifestaciju u Gorskom kotaru. Naime, na području, i to za područje grada Delnica i na Platak. Na području grada Delnica nalazi se niz sportskih objekata, to je multifunkcionalna dvorana sa klizalištem, dom sportova sa dvoranom i bazenom, gradski nogometni stadion, pomoćni stadion, košarkaški teren, teniski tereni i kuglana. I osim toga, na području općine Čavle je regionalno sportsko-rekreacijski i turistički centar Platak. Sveukupno je županija rasporedila tim centrima 3 milijuna i 60 tisuća kuna i to je za njihove materijalne troškove, ali i za poboljšanje uvjeta u tim dvoranima i na tim terenima. Toliko sa moje strane, ako ima posebnih pitanja. Samo malo, evo Tihana, vezano za pomorsko dobro, samo da mi malo objasnite, ovih 15% se odnosi samo na kopnene ili na sve? Na sve, na sve, na sve. Samo sam rekla da je teže recimo ovim kopnenim ulagati, ali svima je smanjeno njihovo učešće na 15%. Platku je 1.900.000 kuna, dakle to je onaj udio županije u sveukupnom, a inače domu sportova, dvoranu i bazena 420.000 kuna, kuglana, košarkaško i nogometno igralište 230.000 kuna, samo klizalište 510.000 kuna i ko što sam rekla, Platak 1.900.000. Zahvaljujem, dobro jutro i od mene. Evo nekoliko tema iz odgoja i obrazovanja i u našoj županiji. Prva tema, produženi boravak, to je jedna aktivnost koju županija financira od 2004. godine, vrlo vrijedna. Za drugo polugodište izdvojit ćemo 371 tisuću kuna. Uključeno je 453 učenika u 15 škola. Šta to znači? To je organizirani produženi boravak za učenike putnike. Dok čekaju prijevoz, imaju organiziranu nastavu, pisanje zadaća i realizaciju nekih svojih školskih obaveza. Od 2002. godine Primorsko-goranska županija je glavni organizator i koordinator raznih natjecanja od gradskih do državnih.
i financijski je odgovorna za županijsku razinu natjecanja. Ove godine je županijska razina, domaćini smo 30 natjecanja, tri na međužupanijskoj i tri na državnoj razini. Znači, to su natjecanja koja i financiramo, a financiramo i natjecanja škola drugih osnivača. Školska natjecanja su upravo u tijeku, županijska razina počinje negdje krajem veljače. Na školskom natjecanju cirka sudjeluje otprilike nekih 8000 učenika, na županijskoj razini ta se brojka smanjuje na otprilike 3500 učenika i naravno najbolji idu na državno, odnosno međudržavno natjecanje. Godišnje se izdvoji oko 300.000 kuna za županijsku razinu, međudržavnu i državnu razinu natjecanja. Na prošloj sjednici Vlada Republike Hrvatske je donijela odluku o kriterijima i mjerilima za financiranje minimalnog financijskog standarda, tako i u obrazovanju, znači za osnovne srednje škole i učeničke domove. Iznos koji je namijenjen Primorsko-goranskoj županiji je oko 59 milijuna kuna, znači po tri osnove materijalnih troškova, investicijskih i kapitalnih ulaganja. Nešto je više nego što je to bilo lanjske godine i mi ćemo sa ovim iznosom koji ćemo rasporediti realizirati sve projekte koje smo si zadali za ovu godinu, znači Punat, Čavle, Viškovo, Hreljin i započet će se, što sam već rekla na prošloj presici, i rekonstrukcija, izgradnja školske sportske dvorane u školi na Dražicama, ali u ovoj godini je predviđeno da to budu sredstva i od općine Jelenje Dražice, a mi ćemo se pridružiti 2019. godine. Prije pola sata je objavljena javna nabava na elektronskom oglasniku za 8 objekata školstva za energetsku obnovu zgrada. Otvaranje ponuda biti će 20. veljače i ako bude sve u redu, a vjerujem da hoće, ja vjerujem da ćemo mi početkom lipnja tamo gdje možemo započeti sa većinom radova. Inače, rok za izvođenje radova nam je 18 mjeseci od potpisivanja ugovora, a ugovor je potpisan 29.11.2017. godine. I sad ono najljepše na kraju, znači financiranje tih 8 objekata ukupnosti iznosi oko 32 miliona. Bespovratno smo dobili od fonda za energetsku obnovu 12 miliona 670 tisuća kuna, a od prošlog tjedna stiglo je u Primorsko-goransku županiju 8 odluka od Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije u ukupnom iznosu od 7 miliona 743 tisuće kuna, znači isto tako bespovratno, i sad ćemo ubrzo potpisati sporazume temeljem pristiglih ugovora. Evo, ako ima pitanja. Znači, dosta 12 miliona županijskih. Cirka. Bravo, razračunanje. Ide pet. Evo, lijepi pozdrav. Nekoliko novosti iz našeg upravnog odjela za turizam, poduzetništvo i ruralni razvoj, pa evo u skladu sa našim nazivom. Dakle, mi već tradicionalno podupiremo i naše udruge, odnosno neprofitne organizacije iz ovoga područja, pa je župan prošli tjedan donio odluku o raspisivanju javnog natječaja za sufinanciranje programa i projekata iz područja poljoprivrede i ruralnog razvoja, odnosno šumarstva, drvne industrije i lovstva iz proračuna županije za ovo 2018. godinu. Naime, temeljem našeg programa mjera za ruralni razvoj u županiji u okviru poljoprivrede, odnosno za poljoprivredu i ruralni razvoj, predviđeno je financiranje nekoliko mjera, a namijenjeno upravo udruženjima i neprofitnim organizacijama s tog područja, prije svega za sufinanciranje njihovih programskih aktivnosti i manifestacija u koje se žele uključiti. Druga je mjera vezana za obnovu i održavanje putova
poljskih prvenstveno putova u funkciji revitalizacije i funkcioniranja gospodarskih aktivnosti. I treća je mjera usmjerena na rad lokalnih akcijskih grupa radi jačanja njihovih kapaciteta. A znate da su nam upravo lagovi i lokalne akcijske grupe u ribarstvu, s obzirom da imamo i dva na području županije, važni partner u provedbi tih naših mjera koje usmjerujemo prema poljoprivredi i ruralnom razvoju. Za ovo je predviđeno 500.000 kuna. Za mjere koje se odnose na šumarstvo i drvnu industriju osigurano je dodatnih 100.000 kuna, prvenstveno opet za sufinanciranje programskih aktivnosti udruga s područja šumarstva i drvne industrije. A što se tiče lovstva i lovačkih udruženja, na javni natječaj mogu se dakle javiti naši lovovlaštenici, odnosno neprofitne udruge i organizacije koje su stekle pravo lova na temelju zakupa ili koncesije na državna i zajednička lovišta na području županije, uključivo i Lovački savez. Za njih je predviđeno cirka 1.000.000 kuna, s obzirom da županija ostvaruje prihod lovozakupnina koji je dužna usmjeriti ponovo u program unapređenja lovstva i mi to činimo na način da podupiremo isto tako rad naših lovačkih društava, odnosno određena ulaganja koje oni imaju u njihovu lovačku infrastrukturu, lovačke kućice i ostale lovno-gospodarske objekte za potrebe obavljanja lova i upravljanja lovištem. Dakle, to je javni natječaj objavljen u petak, biti će otvoren 30 dana, dakle do 26. veljače zaključno. I pozivamo udruge i udruženja da se jave. Također je župan donio odluku o raspisivanju javnog poziva za prijavu programa, odnosno projekata za razvoj selektivnih oblika turizma, gdje dakle također pratimo sustav turističkih zajednica sa 350.000 kuna, potpore za određene manifestacije ili neke manje projekte vezano za selektivne oblike turizma, prvenstveno valorizaciju prirodne baštine i sl. Također taj natječaj je objavljen, on završava sa 15. veljače, mi smo već i obavijestili sustav turističkih zajednica i pozivamo ih da se prijave, odnosno da prijave svoje manifestacije koje ćemo zajedno sa ostalima sufinancirati, s obzirom da i Hrvatska turistička zajednica također ima upravo raspisan natječaj za sufinanciranje. Evo, zahvaljujem, stojim na raspolaganju. Rok ovih natječaja HTZ-a je isti? Ne, HTZ ima ranije, oni su, mislim da završavaju 31. siječnja.